Vrijeme je da ih ja sama skupljam. 18. veljače 1974. Dopusti da te ja vodim, sine, i vidjet ćeš kako nastaju oko tebe čudesne stvari. Jedna je i ova koju danas proživljavaš. N je uzor svih svećenika moga pokreta. Kakvo ljubav ima prema meni i mome sinu Isusu. Kako živi za duše, koliko ih spašava. Ovo je malo mjesto malene stvari što ih većina gotovo i ne zapaža. Pa ipak sam ja danas ovdje prisutna, a ne drugdje. I danas mi je drago objavljivati se svojim sinovima u mjestima tako sličnima onima u kojima sam živjela sa svojim sinom Isusom, Betlehem, Nazaret. Oh, i danas ja izabirem siromaštvo, jednostavnost, malenost i normalnost da bih se očitovala. Znam da to mnogima može predstavljati teškoću, no ipak je nužno za one koji me žele susresti. Nužno je biti malen, osjećati se samo onakvim kakvi su svi predamnom, samo djeca. Dijete nikad ne gleda na sebe, ali jako dobro gleda majku. A majka je ona koja gleda svoga mališana. Gledajući ga možemo reći, oh kako si lijep, kako si drag, kako si dobar. Danas, ovdje u ovom mjestu nešto doista niče za tebe. To je poput malog sjemena, ali će se proširiti, razrasti, postaće veliko stablo. Danas je za tebe ovdje jedan susret. Našao si jednog brata. Ali otkad sam ga ja već pripremala? Odavno sam odgajala ovog svećenika trpljenjem, nerazumijevanjem, osamljenošću. O, kako sam ga naviknula na onu nutarnju poniznost i na ono duhovno djetinjstvo koje se toliko sviđa mom bezgrešnom srcu. Sad ga gledam sa zadovoljstvom. On je kao dijete u mome naručju. Mogu ga voditi i njime se služiti kako god želim. Takav je on, a takvi su i svi moji svećenici. Ja sam ih odavno pozvala i oni su mi se odavna odazvali. Ja sam ih hranila, oblikovala i vodila i sada se daju poslušno voditi. Vrijeme je da ja sama skupim ove svoje sinove sa svih strana. Od njih moram sastaviti nepobjedivu četu. Susreću se i gledaju jedan drugoga kao da se oduvijek poznaju. Osjećaju se u istinu braćom. Dajem vas jednoga drugome na dar. Ljubite se, predragi sinovi. Ujedinite se, tražite se, pomažite se. O, kako li se majka raduje kad vidi sve sjedinjene kao dobru braću u svojoj kući.